danas, kao što smo i najavili, ponovno u Vodicama, ovoga puta sa jednim vozilom koje je specifično. Više o ovom vozilu zapovjednik Javne vatrogasne postrojbe Vodice Ivica Begić. Evo nas ponovo kod vas. Obećali smo našim gledateljima da ćemo nešto opširnije o ovom vozilu, pa evo ako nam možete objasniti kakvo je ovo vozilo, čemu služi? Evo, prije svega dobrodošli. Evo, ukratko, ovo je vozilo, znači i iskustvo nam je reklo kako vozilo nama treba i s obzirom na najveći broj intervencija, odnosno da su to intervencije otvorenog prostora, mi smo išli u kupnju ovakvog jednog vozila. Rekli smo, radi se o šumskom vozilu, Unimog U318, nosivost 11 tona. Njegova specifičnost je to naprijed što vidite, odnosno može kačiti na sebe razne aplikacije. Na njemu je sad trenutno jedan malčer, znači za kranska dizalica sa glavom za košenje, za održavanje protupožarnih puteva, jer Javna vatrogasna postrojba Vodice u svojoj gospodarskoj djelatnosti to može i obavljati. Zašto smo išli na ovako vozilo? S obzirom da je glavna gospodarska grana u Vodicama turizam i sve je više i više tih zapuštenih, odnosno sve se manje radi, obrađuju poljoprivredne površine, mi smo išli na jedno ovako vozilo jer nam je najveći problem na tim intervencijama su nam vatrogasni pristupi, ima dosta tih poljskih i protupožarnih puteva koji su sve lošije održavani, baš iz toga razloga zato ljudi idu sve manje i manje na te svoje poljoprivredne površine i onda smo u suradnji i u dogovoru sa gradom Vodicama koji je ovo sve i platija išli na jednu ovakvu priču. Evo sad je, znači rano je proljeće, mi smo napravili, odnosno neke svoje mapirali neka glavne te puteve koje ćemo održavati, koje ćemo kositi i s tim se nadamo da ćemo postići baš i onaj efekt da će sve više i više ljudi ići obrađivati te svoje poljoprivredne površine s time da će se smanjiti onda mogućnost nastanka požara, a s druge strane mi smanjivamo štetu koja nastane na našim vozilima uslijed probijanja kroz takve putova. A i ono što je najbitnije, znači da možemo s našim vozilima što bliže doći do samoga požara. Osim što služi za te potrebe koje ste upravo naveli, on služi i za samo gašenje. Tako je, možete snimiti okolo po boksovima. Evo idemo vidjeti onda što sve imate na tom vozilu. 2000 litara vode, rezervoar pjenila, znači tu su kompletni izolacijski aparati plus rezervne boce, respi hud, onda je tu naprtnjače. Imamo ovdje s ove strane su cijevi, evo znači H i D cijevi za šumske požare. Imamo dvije kante po 20 litara pjenila. Evo tu je pumpa, kombinirana vatrogasna pumpa, vodiva, znači 1500 litara na 10 bara i 400 litara na 40 bara visokog tlaka. Evo tu imamo i vitlo za brzu navalu. Odlično. Ovo ovdje, je li to za vitlo? Je. Nožna papučica za vitlo. Automatsko namatanje vitla. Znači vitlo je električno, tako da se može namotati. I ručno? I ručno, tako je s one strane. Ovdje ima ručko. Ručka za namotavanje ručnog i ovdje imamo elektronsko. Evo, sa druge strane znači neke armature, znači tu imamo razdjelnice, mlaznicu za tešku pjenu, znači ovdje imamo linijski miješač, ovdje su nam isto još D cijevi, znači najbrži način, ovo je naše neko iskustvo, znači stane ili 5 ili 6 vatrogasnih D cijevi, ovisi koje su cijevi koji je proizvođač. Navalnik koji ide prvi stavljaju na sebe i drugi isto, znači oni mogu odmah nositi nekih 10 do 12 cijevi, ne trebaju se vraćati natrag po vozilu po dodatne cijevi. B, C cijevi. Ovdje dalje imamo znači neku opremu za dobavu vode, znači imamo tu hidranski nastavak, motorna pila, kanta, rezervna nafta za samo vozilo i ovdje je gorivo i mazivo za pilu i aparate za početno gašenje požara. Evo, to je ono što smo rekli, znači što nam je iskustvo reklo da nam treba
nešto za osnovu za gašenje požara, ali to vozilo, kako smo rekli na početku, znači postoji mogućnost kačenja raznih aplikacija i četke i ovoga malčera i na taj način ćemo pokazati znači i kako smo mi korisni u društvu na druge načine, odnosno s time što ćemo održavati te protupožarne puteve. Ja znam da je to i veliki problem jedinicama lokalne samouprave, da su to i veliki izdaci za njih. Puno ima tih puteva koji su nerazvrstani, koji oni moraju održavati i onda se dešava da se plati održavanje jednog puta, drugi se ne može platiti jer to su veliki izdaci, a mi smo to dogovorili sa osnivačem, sa gradom Vodicama, malo smo tu povećali naš proračun na stavka energije, odnosno gorivo koje ćemo potrošiti, ulaganje, odnosno te usluge koje će nastati korištenjem toga i mi ćemo to održavati bez naplate. Interesantno vozilo, hvala vam puno na iscrpnom objašnjenju o namjeni ovog vozila. Nadam se da će vam što duže koristiti za što se tiče samih čišćenja tih prosjeka, a što manje za eventualne požare koje bi mogli nastati. Eto, želimo vam na ovu sezonu da imate što manje požara. Hvala lipa, nadamo se da će tako i biti. Eto, dragi gledatelji, toliko za danas.